Dobrodošli na današnje druženje, ja se zovem Srđen i za danas sam pripremio jednu jako zanimljivu partiju koja je otpočela italijanskom partijom, da bi nakon odbrane dva skakača beli već krenuo u napad skakačem g5, pretiće f7 pešaku, crni se štiti pešakom d5, biva uzet da bi nakon skakač uklanja ovu pretnju omogućio ipak prvu žrtvu belome. Skakač uzima ipak f7, žrtva skakača pretići napadom na damu i topa, zato kralj uzima, dolazi na udar dame i vrši se dvostruki pritisak na skakača d5. Crni je prisiljen da brani kralja. Naša partija se nastavlja novim pritiskom, skakačem c3. Crni odlučuje da brani i drugim skakačem, ali ujedno i da vrši pritisak na belog pešaka c2. U našoj partiji je igrano pešakom d4, to je omogućilo crnome da ipak napadne kralja, da šah i nakon prilaska uskakača jednostavno beli prisili crnoga da ukloni topa na polju a1. I kada se činilo da je crni na dobitku, sledi sada kontraudar. Ovo omogućuje napad beloga. Lovac uzima skakača, dajući šah, imamo damu i skakača koji podržavaju lovca, tako da crni nema izbora, prisiljen je da igra kraljem, ali kuda sa kraljem? Na polje d6, na polje d7 ili na polje e7. U našoj partiji je igrano kraljem d6 i to je omogućilo fantastičan nastavak. Novi napad skakačem i novi šah. Pod ovim uslovima crni se povlači na d7, omogućuje napad dame na polju f5, novi šah, potiskuje ga na e8 da bi pobeda bila zaslužena matom, dama f7 je bio kraj. I tako je crni matiran. Ako se samo vratimo dva poteza unazad, ne bi ništa bolje prošao ni da je igrao kraljem e7, jer takođe dama f7 daje mat. I sada se vraćamo na onaj prvi zanimljivi moment napada, kada lovac daje šah i kralj se prebacuje na d6. Svakako pomeranje kralja na d7 ne menja ništa osim način matiranja. Prvo sledi napad damom, šah, pomeranje na d6 da bi nakon dama uzima pešaka. Još jednom crni bio prisiljen da igra kraljem i naravno izgubio matom dama e6. Ako se vratimo na početak ove varijante, možda ni pokušaj da se prvo ide na kraljem na e7 ništa ne menja, jer i tada dama daje šah, vraća ga na d6 da bi jednostavno skakač e4 bio mat. I svakako zaslužena pobeda belog. I to je otprilike sve za danas. Hvala na pažnji.